Večer svima. U ime Umjetničke galerije zahvalili bismo vam se na dolasku ovako velikom broju što ste odvojili svoje vrijeme i došli na otvaranje ovog velikog umjetnika Ljuba Ivančića, na otvaranje izložbe Pohvala slikarstvom. Nešto više o umjetniku, ovoj zaista vidjet ćete vrlo zanimljivoj izložbi. Reći će vam za sam početak ravnatelj Umjetničke galerije Marin Ivanović, a potom će vam nešto više reći i sam autor izložbe, profesor dr. znanosti Zvonko Maković. Izvolite. Dobar večer vam, sve vas na najljepši mogući način pozdravljam ovdje u Umjetničkoj galeriji Dubrovnik na izložbi Ljube Ivančića Pohvala slikarstvu. Dakle, jednom bombonu kakvog smo samo mogli poželjeti kad je riječ o ovom početku sezone. Večeras izložba počinje u 9, odnosno malo kasnijemo, ali to su oni pravi ljetni termini po kojima na neki način taj ljetni vrući život u Dubrovniku uvijek pamtimo i kojemu se veselimo. Na osobit način večeras pozdravljam gospođu Jelku Tepšić, zamjenicu gradonačelnika grada Dubrovnika, koja je evo došla u ime grada Dubrovnika i drago mi je što je u ovom prvom danu, praktički primopredaje dužnosti, ste došli baš u Umjetničku galeriju za koju se nadamo, vjerujemo, trudimo se oko toga da postane jedna od stožernih ustanova kulture u gradu. Posebno mi je zadovoljstvo i čast da je profesor dr. Zvonko Maković, predsjednik Društva povjesničara umjetnosti Hrvatske, večeras ovdje s nama kao autor ove izložbe i da je tu kćer i zet pokojnoga slikara, profesor Damir Sokić i Nina Ivančić. Kada smo u siječnju mjesecu dogovarali ovu izložbu, odnosno razgovarali o tome što bi bilo najprikladnije za Dubrovnik da bude 2 mjeseca izloženo, da bude naša zapravo središnja izložba ove sezone, činilo nam se da smo blagoslovljeni činjenicom da je Ljubo Ivančić bio upravo ta izložba koja se u tom trenutku pripremala i u koji smo kolosijek mogli uskočiti zapravo relativno rano, dakle u samim prvim fazama, ne bismo li taj projekt doveli i u Dubrovnik. Moram tu zahvaliti i poštovanom Zvonku Kusiću, predsjedniku Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti s kojim sam bio u kontaktu nekoliko puta kada je trebalo brzo odreagirati da bi se te tehničke stvari zapravo i pomaknule, da bi se odradile, da bi se sve ova priča dobila ovu formu koju je zapravo i dobila. Osim što u Dubrovniku ugošćavamo jednog od najvećih slikara hrvatskih druge polovine 20. stoljeća, dakle zaista jednog klasika moderne umjetnosti, Umjetnička galerija s ovim projektom dobila je još nešto vrlo važno. Naime, ponovno smo pokrenuli izdavačku djelatnost. Nakon punih 13 godina Umjetnička galerija je izdavač zajedno sa Hrvatskom akademijom znanosti i umjetnosti ove knjige istoimene, dakle Ljubo Ivančić, Pohvala slikarstvu, profesora doktora Zvonka Makovića, koja ima jednu unutarnju potrebu, dakle postojala je potreba da se ta knjiga kao takva napiše, a onda činjenica da se i izložba pripremala je bila vrlo kompatibilna i praktički knjiga prati izložbu kao katalog, zamjenjuje ulogu kataloga, ali nudi i puno širu, dublju, opsežniju informaciju i o umjetniku i o hrvatskoj umjetnosti u kontekstu toga vremena. Hvala vam još jednom što ste došli. Molio bih profesora Makovića da vam približi rad ovog velikog slikara sa nekoliko riječi i molim vas pogledajte izložbu na 3. katu, dakle ovdje i gore. Ona je zaista nabijena značenjima, nabijena je sadržajem. Ivančić je bio takav slikar koji je istovremeno bio ekspresionist i koji je volio intimu, dakle i ono unutarnje i ono vanjsko se kod njega konstantno prepliče i to možete na mnogim slikama vidjeti. Tu jednu finu liričnost i jedan ekspresivnu gestu. Profesore, dobrodošli u Dubrovnik, izvolite. Izuzetno mi je i radost i čast otvoriti ili govoriti o izložbi slikara kojega izuzetno cijenim, volim,
kojim sam se bavio više od 20-25 godina, slikara kojemu sam prije 20 godina izdao monografiju, napravio nekoliko izložbi retrospektivnih i mislim ušao vrlo temeljito u njegov opus. S druge strane, drago mi je da izložbu predstavljamo ovdje u Umjetničkoj galeriji u Dubrovniku. Zbog toga kada me tada novi ravnatelj, kolega Marin Ivanović, koji je bio moj dragi student i koji je netom završio i imali smo vrlo lijepi odnos tijekom studija, kada me pozvao da radimo jedan projekt. Ja sam tada već bio dogovarao sa Hrvatskom akademijom znanosti i umjetnosti za ovu izložbu i predsjednik Hrvatske akademije, akademik Kusić, je bio, izuzetno mu je drago bilo da postoji mogućnost da se izložba ne radi samo za Zagreb, nego da se radi u Dubrovnik. S druge strane, da se partnerski radi 50-50, Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, Umjetnička galerija, i napravili smo, mislim, na toj tehničkoj razini jedan dobar projekt. Napravili smo jednu izložbu koja je bila u Zagrebu, sada je ovdje, ali ono što će nakon izložbe ostati je i ova knjiga. Rekao sam da sam se bavio Ivančićem dosta i studirajući mu rad zapravo otkrio sam koliko je vrlo jednostavno izdvojiti žanrove koje on preferirao, kojima je najviše bio zaokupljen, a jedan od tih žanrova bio je i autoportret. Drugi žanr bili su aktovi. Pa smo prije toga radili, 2 izložbe sam radio autoportreta, zatim smo radili jednu izložbu aktova. Međutim, kada je 2004. umro, iza njega je ostalo 100-tinjak slika, preko 100 slika i nekoliko stotina crteža, od kojih većina nikada nije bila pokazana. Da bi te slike dobile ovaj svoj izgled, trebalo ih je vrlo često restaurirati, jer kako su nastajale, tako ih je slikar odlagao, a zato je trebalo enormno i poznavanje i tehničko i zapravo same umjetnosti. Zahvaljujući činjenici da ima kćer veliku slikaricu i njezinog supruga Damira Sokića, također velikog umjetnika, koji su se bacili na to djelo i sortirali ga, uređivali, i tako smo krenuli već 20 godina sa skoro 20, nije baš 20, ali dosta dugo, pripremajući ova djela. No, kažem, kako se žanr autoportreta izdvaja u opusu Ljube Ivančića, kojega poznajemo kao sigurno najznačajnijeg slikara egzistencijalizma, slikara koji je negdje sredinom 50-ih se ustoličio na tu poziciju, nikomu nije bio ravan, koji je doticao informele, nikada se do kraja priključio informelu, nego je zadržao figuraliku u duhu jednog Giacomettija ili Bacon'a. Međutim, primijetio sam kako je taj autoportret ima još jedan podžanr, a to je autoportret sa slikarskim stalkom. Ako on slika od 57. godine pa sve do smrti, dakle do 2004. neprestano jedan isti motiv. Iza toga ostane 100-tinjak slika koje se sve mogu nazvati jednim imenom slikar u ateljevu ili slikar sa slikarskim stalkom. To sasvim sigurno nije slučajno. I počeo sam razmišljati o čemu je zapravo riječ. Riječ je o tome da je Ivančić zapravo htio ne prikazati sebe u ateljevu, ne prikazati model koji je slikao, vrlo često se tu nalaze aktovi, nego je zapravo dubinski sadržaj ovih slika nešto drugo, nešto što poznajemo iz tradicije, što poznajemo recimo iz 17. stoljeća, kada su slikari poput Rembrandta, poput Velasqueza, poput Vermeera slikali autoportrete u ateljevu, autoportrete pored slikarskog stalka, da bi rekli nešto drugo. Dakle, nije cilj bio prikazati sebe, nego je cilj Velasquezu bio prikazati sebe slikajući članove kraljevske obitelji, da bi pokazao koliko je njegov status, društveni status visok, očekujući da će dobiti plemićku titulu koju nažalost nije dobio.
Kada je Vermeer radio pohvalu slikarstvu, kada su Rembrandt i brojni drugi, samo u nizozemskom slikarstvu postoji 10-ak velikih imena koji su obrađivali ovu temu, zapravo su htjeli govoriti i uzdigli su slikarstvo, cilj im je bio uzdići slikarstvo na najvišu razinu. Negdje od Petrarkinog vremena, dakle Petrarka koji je vrlo značajan ne samo kao pjesnik, nego kao i naprosto veliki poznavatelj antike i duha filozofije i koji je zapravo on po prvi puta progovorio o slikarstvu i uveo slikarstvo u liberalne umjetnosti, dakle nešto što do tada nije bilo. Kada su u 14. stoljeću, to jest u 15. stoljeću Alberti i Leonardo da Vinci, kasnije i drugi u svojim traktatima veličali slikarstvo kao najveću umjetnost, to su bile predispozicije koje su omogućile da će slikari 17. stoljeća toj sada već priznato velikoj umjetnosti, vrhunskoj umjetnosti odavati počast. Dakle, sve ovdje nema svih slika Ivančićevih, izabrali smo neki 70-ak, ali sve one slike zapravo imaju jednu namjeru uputiti gledatelja na slikarov odnos prema njegovoj umjetnosti. Umjetnosti koje je posvetio čitav svoj život. Bio je izuzetno širokog obrazovanja, poznavao je povijest umjetnosti, poznavao je do tančina pojedine velike opuse, studirao ih, radio brojne skice i ulazio u srž problema slikarske umjetnosti. Prema tome, kada slika sebe pored slikarskog stalka, a slikarski stalak je zapravo znak umjetnosti, on zapravo sebe postavlja u blizinu umjetnosti slikanja, prikazuje slike koje je nekada on slikao u ranim slikama, u autoportretima iz 50. godina, ali to su slike nekog drugog, kako bi naglasio onu još jednu ideju tog vremena, a to je o čovjekovoj alijenaciji i tako dalje i tako dalje. No, prema tome, radeći slikarske te autoportrete, Ivančić je radio jednu mnogo slojevitiju priču i fascinantnu zapravo u našoj umjetnosti, pa i mnogo šire, i izuzetno mi je drago da sam sudjelovao u tom projektu, da sam ga na neki način i, neću reći vodio, ali bio jedan od dijelova njega i da imamo konačno i izložbu i ovu knjigu koja potvrđuje taj jedinstveni segment hrvatske umjetnosti 20. stoljeća. Još jednom, izuzetna mi je čast biti u ovom prostoru kojega ne poznajem od prvi puta i nadam se da ću ga posjećivati i dalje, raditi i dalje sa svojim mladim kolegom i da smo imali za ovu priliku napraviti taj jedinstveni projekt gdje se Umjetnička galerija Dubrovnik i Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti zajednički obradili jednog od svojih velikih članova, akademika Ljube Ivančića. Hvala vam lijepo. Izložba je svečano otvorena. Pogledajte dakle na ovom i na 3. katu, a svakako pripremili smo kao uvijek mali koktel koji se nalazi tu na taraci. Poslužite se i hvala još jednom što ste došli.